Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče, uvažene kolegice i kolege zastupnici. Zatražio sam stanku u ime kluba IDS-a, PGS-a i Liste za Rijeku kako bih progovorio o jednom problemu s kojim se susreću u gradu Pazinu, a ako se ubrzo ništa ne poduzme moglo bi se odraziti na veliki dio Istarske županije, tako da gospodine potpredsjedniče ja samo koristim pravo Poslovnika i nije mi namjera držati konferenciju za tisak ili za medije nego stvarno pozvati nadležno ministarstvo da poduzme i efikasno djeluje na zbrinjavanju ovog problema. Znači radi se o neadekvatno uskladištenom opasnom otpadu tvrtke Ekooperativa iz Splita koja je u stečaju i koja je već duže vrijeme neaktivna, a djeluje u industrijskoj zoni Pazinka u gradu Pazinu. Navedena tvrtka započela je 2007. godine s obavljanjem svoje djelatnosti na području grada Pazina na temelju dozvole za obavljanje djelatnosti gospodarenja opasnim otpadom. Državno tijelo koje je nadležno za izdavanje predmetnih dozvola je Ministarstvo zaštite okoliša i energetike, a dozvole izdane tvrtki Ekooperative istekle su 25. studenog 2016. godine. Skladište u kojem je poslovala predmetna tvrtka nalazi se u trećoj zoni sanitarne zaštite izvorišta vode za piće te u neposrednoj blizini druge zone sanitarne zaštite. Napominjem da prostorno-planskom dokumentacijom Istarske županije i grada Pazina u navedenoj zoni nije dana mogućnost građenja ili korištenja postojećih građevina za djelatnost gospodarenja otpadom, a pogotovo ne za skladištenje opasnog otpada. Voda koja ponire u ponor Pazinčice kasnije izvire na izvorištima vode kojom se koriste vodovodni sustavi grada Pule i čitave južne Istre. Od početka djelovanja tvrtke Ekooperativa u industrijskoj zoni Pazinka, grad Pazin upozoravao je tadašnje Ministarstvo zaštite okoliša, prostornog uređenja i graditeljstva na osjetljivost područja na kojem se skladište opasnog otpada nalazi, neusklađenost predmetne djelatnosti s prostorno-planskom dokumentacijom i odlukom o zonama sanitarne zaštite voda za piće u Istarskoj županiji te nužnošću iseljenja djelatnosti tvrtke s navedene lokacije. Grad Pazin zatražio je od službe inspekcijskog nadzora zaštite okoliša žurnu dostavu podataka o količinama, vrsti, stabilnosti i potencijalnoj opasnosti otpada uskladištenog u poslovnoj zoni Pazinka, kao i nastavak poduzimanja službenih radnji nužnih za osiguranje sigurnog zbrinjavanja otpada. Iako od strane službe inspekcijskog nadzora zaštite okoliša doista potvrđeno da su provođene te da će se i dalje provoditi službene radnje s ciljem adekvatnog zbrinjavanja opasnog otpada, iz skladišta društva Ekooperativa gradu Pazinu nisu dostavljeni zatraženi podaci. U međuvremenu, početkom listopada 2016. svjesni potencijalne opasnosti koja prijeti od neprimjereno uskladištenog opasnog otpada, predstavnici grada Pazina upoznali su pisanim putem Ministarstvo zaštite okoliša i prirode s navedenom problematikom i zatražili sastanak s predstavnicima ministarstva, a sve u cilju ubrzavanja postupka sigurnog zbrinjavanja predmetnog otpada. Nakon podnesenog zahtjeva za pravo na pristup informacijama, gradu Pazinu dostavljen je dopis u kojem je u bitnom navedeno. U skladištu otpada na lokaciji poslovne zone Pazinka u Pazinu uskladišteno je cirka 400 tona neopasnog otpada te oko 400 tona opasnog otpada. Isto tako je navedeno kako su protiv društva podnijete prekršajne kaznena prijava jer osoba ovlaštena za zastupanje trgovačkog društva nije pristupila inspekcijskom nadzoru te zbog sumnje u kaznenu odgovornost zbog ugrožavanja okoliša otpadom. Nadležno ministarstvo naložilo je rješenjem prije više od 2 godine uklanjanje navedenog otpada tvrtki Ekooperativa, no od tada nije poduzelo mjere prisilnog izvršenja koje su mu stajale na raspolaganju. A u ovom trenutku ministarstvo otklanjanja otpada nalaže tvrtki koja nema nikakve veze sa spornim otpadom i koja je u dobroj vjeri pred gotovo 3 godine kupila sporno skladište i ostavila Ekooperativi rok za iseljenje do kraja 2016. godine. Prema pribavljenim ponudama trošak zbrinjavanja uskladištenog otpada iznosi
1.957.753 kune za opasni otpad, a neopasni za 1.353.426 kuna što ukupno iznosi 3.311.179 kuna plus PDV. Zbog iznimne ekološke osjetljivosti područja na kojem se nalazi skladište koje je bilo u zakupu tvrtke Ekooperativa u poslovnoj zoni Pazinka, te zbog činjenice da se u navedenom skladištu nalaze velike količine neadekvatnog uskladištenog opasnog otpada, od iznimnog je interesa da se što hitnije poduzmu radnje na rješavanju ovog problema bilo od strane društva Ekooperativa u stečaju, bilo od nadležnih institucija Ministarstva zaštite okoliša i energetike, odnosno njegovih inspekcijskih službi. Hvala i ispričavam se na prekoračenju. Hvala vam lijepa. Sljedeći će u ime Živog zida.